crkva Svetog križa u Osječkoj tvrđi očekivano prepuna vjernika. Mnogi su se došli zahvaliti svojem omiljenom svecu ili ga pak zamoliti za uslišenje molitvi. Da se pomolim Svetom Antunu, da sve bude najbolje i zdravlje i sa srećom i svima želim sve najbolje. Radite to svake godine? Da, svake godine. Možda se i zavjetujete za nešto? Da, zavjetujem, da. Na Antunovu ste, pretpostavljam, imate neku posebnu nakanu ili ste se samo došli pomoliti? Posebnu nakanu imam, već 50 godina dolazim svake godine sa posebnom nakanom i zahvaljujem Svetom Antu. Pomogne? Jako mi je pomogao u životu, jako. Tradicija? Pa i je, ali i godišnica mužu, tako da sve zajedno. Antun pomaže? A valjda pomaže. Na Antunovo dolazite ovdje svake godine ili? Trudim se. Palite svijeće? Svijeću, roditeljima misu platila. I... Pa lijepo. Da. Ante uvijek pomaže, nekako kažu. Pa nadamo se. No ispred crkve mirno, bez gužve, bez brojnih štandova s raznim drangulijama, bez uobičajene gastronomske ponude i ono što je zasigurno najviše ražalostilo najmlađe, bez zabavnog parka. Mišljenja Osječana podijeljena. Kako vam se čini ovo što evo nakon, zaključujemo nekih 300 godina ovdje nema kirvaja? Pa malo je čudno, ali bolje je. Mislim, ona je bila jako velika gužva i to sve, ali ipak je posveta, Sveti Antun Svetac i to sve, ne bi trebali biti ringišpili, koje kakve te, to je za vašar i za tako negdje. Kako vam se čini ovo tu što je prazno ove godine? Jako je prazno. Kirvaja nema, nema pojma zašto? Pa čudi me zašto nema, eto. Ovo je bila tradicija cijelog vijeka, razumiješ, i za vreme Austro-Ugarske su bili kirvaje ovdje, sad ne dam, nema ništa. Ja sam začuđen. Inače, prema prvim postojećim zapisima u Franjevačkom dijariju, u kojem se spominje misa za Svetog Antuna, je 1750. godina. I kada je crkva u pitanju, tradicija se nastavila i danas. No Antunovo je poznato još i po prodaji trešanja. Naime, još u vrijeme Austro-Ugarske i Kraljevine Jugoslavije na blagdan Antuna u tvrđu su dolazili seljaci iz okolice Osijeka te na svojim kolima prodavali trešnje. S vremenom i ova je tradicija izumrla. Pokušala se doduše oživjeti 2016. godine kada je organiziran Međunarodni festival trešanja Osječke trešnje, ali nažalost nije zaživio. Nadamo se samo da ista sudbina neće pogoditi tradicionalni kirvaj, te da će već iduće godine ponovo zaživjeti na ulicama tvrđe.